Ovog petka bavili smo se programima, odnosno načinima, na koje se kroz nastavu pomaže djeci sa posebnim potrebama. Da, jako je važno da se sa ovom djecom počne raditi od najranije dobi. To znači da je već vrijeme vrtića, vrijeme da oni počnu prolaziti kroz razne programe koji im omogućuju da savlađuju određene probleme u njihovom razvoju. Kakve programe nude vrtići u Mostaru te kako pomažu našoj djeci ovdje u Mostaru, također pogledat ćemo u nastavku. Javna ustanova Dječji vrtići Mostar u svom sastavu ima ukupno 5 jedinica. U radu vrtića osnovno polazište je svakako dijete, njegove razvojne potrebe i interesi. Zbog velikog zanimanja za gotovo sve vrtićke programe, redovne igraonice i jaslice, određeni broj djece uvijek ostane na čekanju. U posljednje vrijeme ukazala se posebna potreba za angažovanjem logopeda. I zabilježen je porast potreba za logopedom u vrtiću već godinama. S jedne strane nismo imali dovoljno stručnih kadrova na birovu, s druge strane evo nikako naras svijest koliko je taj stručni tim u vrtićima važan. Mi smo pronašli nekakve mogućnosti lani iz vlastite, iz projekta. Ove godine ćemo vjerojatno uspjeti to preko poticaja Zavoda za zapošljavanje. Već proljetos se počela raditi jedna mlada pedagogica. Ja se zahvaljujem službi, odnosno logopedici Ivani Šimić Antić, koja je cijelo vrijeme njoj bila kao stariji stručnjak potpora u radu i danas jeste i dan danas i drugi logoped koji rade s djecom. Detaljnom analizom otkriveno je da postoji veliki broj djece koji imaju ne samo govornih, ali i komunikacijskih problema. Pričaju djeca, ali komunikacija nije samo govor, komunikacija je puno toga. I evo, mi smo sretni što možemo i tu uslugu roditeljima pružiti, jer zbog te navale na službu na brijegu za govor, roditelj bi jako teško dobivali termin. Kegelj naglašava kako ipak nema i mogućnosti da uposle nove ljude, ali da u saradnji sa gradom u skorije vrijeme nastoje proširiti prostorni kapacitet, posebno na području Centra 2, gdje se nalazi veliki broj porodica sa malom djecom. Još jedan primjer vrtića koji pomaže djeci s poteškoćama u razvoju je inkluzivni vrtić Sunčani most. Ova predškolska institucija provodi moderne inovativne pristupe u radu s djecom s poteškoćama u razvoju, provodeći inkluziju u praksi. Svaki dan su djeca vani ukoliko to vremenske prilike dopuštaju. Od dodatnih usluga nudimo po potrebi besplatne logopedske tretmane, tretmane s radnim terapeutom i rad na posebnom kompjuterskom programu Life Tool, mnoštvo sadržaja, nemamo televizor u prostorijama, djeca su okupirana svim mogućim aktivnostima, mislim da zaista uživaju. Stručni kadar ovih vrtića sastoji se od psihologa, edukatora, defektologa kao i pedagoga, što dodatno pomaže roditeljima da na lakši i brži način dođu do stručne osobe koja može pomoći njihovoj djeci. A upravo zbog različitih ograničenja, mogućnosti, nedostataka i želja, svakako da se može učiniti mnogo dobrih malih stvari koje vrtićkoj djeci mogu pomoći da se razvijaju i rastu.